do verdad Uh, za početak ću predstaviti svoje goste. Uh, dakle, s nama su Jelena Pašić i Andrija Bakula. Uh, Jelena je djelatnica u kulturi sa specifičnim inter interesima za vizualnu i filmsku umjetnost. Diplomirala je povijest umjetnosti i kulturnu antropologiju, a radno iskustvo je stjecala kroz organizaciju i kuriranje izložbi, pisanje osvrta o likovnoj umjetnosti i filmu. Nekoliko godina je radila u Kino Europa, a trenutno radi na Zagreb Film Festivalu, uh, na, pardon, na Zagreb Film Festivalu i Zagreb Doksu, a ove godine selektirala program eksperimentalnog filma na ovogodišnjim danima hrvatskog filma. Dobar dan. Dobar dan. Evo, nismo prvi put ovdje na tvrđavi, viđali smo se i ovo ljeto kroz razne projekcije, pa evo, za početak nam no, možeš malo iskomentirati kako se osjećaš ovdje na tvrđavi. Pa evo sad, s obzirom da je treće ljeto uh, filmskog programa u kojem ne, na neki način sudjelujem u organizaciji kao suradnica iza nas, mogu reći da sam već ovdje kao doma. S nama još i moram drugog sugovornika predstaviti, Andrija Bakula, on je povjesničar u tvrđavi kulturi. Zašto on s nama priča danas o stojeći kinematografiji u Šibeniku, jer on istražio povijest kinematografije u Šibeniku, one podatke koje sam na početku rekao od 270 tisuća posjetitelja. Sve zapravo on to kroz svoje istraživanje našao. Pozdrav, Andrija. Pozdrav Valeriju hvala na predstavljanju. Zapravo e, istraživali smo Jelena i ja skupa, tako da ovoga, jedna je jedna jako lijepa priča i nadam se da ćemo iznijeti zanimljivih, zanimljivih činjenica u ovih u kratkih pola sata. Pa eto, ja ću početi s Jelenom. E, Jelena, za početak bih pitao e, koje su važnosti kina filma za jedan moderan grad? Ja Šibenik smatram modernim i urbanim gradom. Pa definitivno možemo reći da je kino svakako jedno od obilježje modernog grada, dakle grada od 20. stoljeća, ali i obrnuto da je grad na neki način isto tako i jedna od prvih tema tema samog filma, odnosno filma kao medija. Um, grad je za pojavu kinematografije izrazito bitan. Naime, um, ki kino i cijelokupna kinematografija se zapravo razvijala usporedo sa industrializacijom i urbanizacijom. I na neki način, um, u vrijeme kada se ona pojavljuje, dakle krajem 19. a uzima mah, naravno, u 20. stoljeću, um, grad ad je tu na neki način idealno, idealno, okruženje. Tako zapravo i u vrijeme kada su se pojavili dakle, prve kino dvorane, možemo reći da zajedno sa tim, tom zapravo jednom začecima masovne kulture i popularne kulture, Uh, koja je onda uh, u godinama nakon drugog svjetskog rata pogotovo 60-ih dobila uzlet uh, svakako uh, je kino tu jedan jako bitan i znak te modernizacije i industrializacije, ali isto tako i bitan medij, dakle film kao proizvod, a onda i kinematografija zajedno sa čitavim setom tih institucionalnih praksi, što naravno uključuje i kinodvoranu, koja je kao jedan arhitektonski objekt, onda zaista jedan od reprezentativnih gradskih prostora grada. Zapravo te 60. godine i čak i prije su, je bilo vrijeme kad su ljudi, to se sjećam iz našeg intervjua, Andrija, sa sela dolazili u gradove, imali su više vremena, zapravo nje trebala zabava i to je bio poticaj koji je, možemo reći, dao zamah kinematografiji, jel' tako? Apsolutno. Dakle, zapravo kroz cijelo 20. stoljeće možemo pratiti kako se zapravo i grad i kinematografija i film razvijaju u jednoj sinergiji. Kad smo razgovarali prije kako ću te predstaviti, rekli smo zapravo da bi na engleskom rekli, da si writer u filmovima, ali u Hrvatskoj jednostavno kad kažemo pisat, smatra, mislimo na književnost, nemamo e, dobar naziv. Zašto to kažem, zbog svog idućeg pitanja, to je je li se na početku film smatrao umjetnošću, jesu li se e, njegove stvaravci, poput braća Lumijer, bili doživljavani kao umjetnici ili su oni bili neke, opet engleska riječ, outcasti pa to je zapravo jako zanimljivo jer u vrijeme kada se e, film kao medij pojavljuje e, u posljednjim dekadama 19. stoljeća e, zapravo on nije bio percipiran kao umjetnost e, ono što će kasnije izrasti zapravo u sedmu umjetnost kako je popularno volimo nazivati e, film odnosno kinematografija je zapravo bio izdanak e, tehničke industrije e, odnosno e, jednog e, tipa industrializacije i razvoja tehničkih znanosti i kao takav se i percipirao prvih nekoliko desetljeća pa onda recimo u najavama za te prve filmske projekcije krajem 19. stoljeća možemo čitati kako se to u novinama opisuje kao uh, jedno od novih čuda tehnologije Edisonovo novo nova igračka um, modern monster kako su isto tako nazivali kinematograf Uh, Andrija, sad ću malo tebe pitati, kako, su se, kako je u Hrvatskoj počelo prikazivanje filmova uopće? Uh, pa prikazivanje filmova zapravo je počelo sa putujućim kinima, uh, a, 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 a reći na nekakvoj uh, općenitoj europskoj perspektivi da je to uh, započelo uh, u Parizu 1895. Uh, u uh, Grand Cafeu, uh, gdje su braća Lumière imala imala prvu projekciju, izlazak, izlazak radnik, radnika iz stvornice Lumière. I to se smatra kao nekakav ključan moment gdje je, gdje je zapravo filmografija svačena kao umjetnost na, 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 na taj, taj nekakav početni, početni trenutak i moment. I nakon Pariza to se zapravo jako, jako brzo proširilo po, po ostalim gradovima, u Europi primjerice, nama blizu. E, gradovi su bili poput Beča koji 1896. već, već dobiva prvu filmsku projekciju gdje, gdje zapravo imamo jedan jako zanimljiv podatak da je i car, car Franjo e, isto tako uživao u projekciji što je, što je jako zanimljivo. Znači, zapravo glavna jedna politička ličnost mm -hmm. e, to odlučuje pogledati po prvi put. Dakle, to je već tada imalo u samim svojim početcima jako veliki značaj e, jer zapravo je bilo je jako eksperimentalno sve to skupa. Da. Putujuća Kina, odnosno ljudi koji su radili su u tim, u tim početnim godinama, dakle kraj 19. stoljeća, bili su svačani čak kao i mađioničari. <laughs> dakle ono jako, jako jako inovativni ljudi tako da su da su i najveći politički čelnici tada to, to sve skupa posjećivali nakon beča se sve skupa još to više približava nama dakle te 1896. imamo beč pa imamo nakon toga ubrzo par mjeseci beograd nakon beograda se projekcije emitiraju u terstvu da bi, da bi sljedeće godine dobili, dobili prve projekcije u Hrvatskoj e, i to je, to je, dakle, krenulo, krenulo u Zagrebu, e, a što se tiče Dalmacije, prva projekcija je bila, dakle, 1897. E, u Zadru, dakle, to je, to je baš, pošto je bilo putujuće kino, dolazili je doslovno sa zapada, znači, prvo je bilo Zadar, pa, pa Šibenik, pa Split. E, dobro, dakle u Šibeniku to je bilo ono prvo putujuće koje smo rekli, bilo je 280 ljudi otprilike, e, dakle baš Šibenik nakon toga kako nam je, to je bilo baš prvo, što se nakon toga događalo, imamo kad pričamo o kinematografiji u Šibeniku e, spominju se nekakva imena koja svi otprilike znaju, to su nazivi kina, jel tako? A, tako je. A, što se tiče prve, a, prve projekcije, dakle, u, a, to je bil, a, u Šibeniku, to je bilo u kazalištu Macoleni i, i na njemu je prisustuvalo oko 250 posjetitelja i to je, dakle, bilo s pozivnicom, dakle, jedan, jedan ekskluzivni event. A, kroz novinske članke zapravo nismo uspjeli a, steći jedan jedan bolji, bolji detaljniji dojam kako je to sve skupa izgledalo, ali primjerice za Zadar sam zapamtio da, da su ljudi ostali šokirani. To su gledali, dio, dio njih je to gledao jako čudno na, na to sve skupa i to je jednostavno trajalo vremena dok se, dok se sve ne uhoda i dok se to... To zapravo evaluira i shvati kao, kao nekakva umjetnost. Zapravo je isto, kad su nove tehnologije, ja sad ne mogu zamisliti da, evo, kino do sad nije postojalo i projektor, da dođem u neku prostoriju i da mi se odjednom pojavi projekcija na zidu ili na bilo čemu, vjerojatno bi ja bio šokiran i smatrao bi mađoničarima, ljudima koji su uh, to omogućili. Uh, Jelena, koje, koje doba bi mogli nazvati zlatnim dobom hrvatskog filma? pa nekako se konsenzualno uvijek to naziva zapravo ovo posljeratno vrijeme, pogotovo 60. i 70. godine prošloga stoljeća, s čim se naravno možemo bez pitanja složiti, jer ako pogledamo samo nekakve statistike, vidimo da je to zapravo bilo izrazito produktivno doba. Um, naime, već 1946. osniva se Jadran film um, po uzoru na um, velike uh, um, gradove filmove, dakle ove studije koji su se izgrađivali u Americi, a onda i u Europi i gdje su se snimali zaista veliki uh, filmovi. Koje, koje će ostati ono, zabilježene za generacije. E, na, neki europski primjer e, e, je svakako Čine Čita, nedaleko Rima. Koji dalje postoji. Koji dalje postoji i, nažalost, Jadran film nije e, dijelio tu sretnu sudbinu. E, međutim, e, dakle, u tih nekoliko desetljeća postojanja Jadran filma, odnosno četrdesetak e, godina, e, snimili su se zaista stotine filmova i ono što je e, nekako jako bitno istaknuti je da e, je to e, vrijeme kada e, jugoslavenska pa i hrvatska kinematografija zapravo gla, gradi isto nekakvu međunarodnu e, reputaciju, ne samo sa vlastitim filmovima e, koji, od kojih su mnogi bili recimo prisutni na e, svjetskim festivalima, e, čak i ovima A kategorije, tipakan nego i uključivanjem u koprodukcije što je izrazito značajno to je sve negdje stalo naravno 90-ih zbog rata i zbog te cijele uh, tranzicijske situacije ali možemo i kasnije se dotaknuti toga, danas vidimo e, određene pomake na bolje u tom smislu. Ono što bi još svakako rekla za taj period 60. i 70. godina, znači nije e, pitanje samo te e, studijske filmske produkcije, nego zašto se to recimo može smatrati i zlatnim periodom je i između ostalog zato što je to zapravo jedno izrazito e, plodno i pluralno vrijeme kada se javljaju zaista mnogi mnoge autorske ličnosti različiti originalni opusi znači osim ovih studijskih konvencionalnih filmova koji isto tako imaju pregršt žanrova javljaju se i, dakle filmovi pod utjecajem francuskog novog vala i općenito europskog modernističkog filma a javljaju se zapravo i Ovi uh, autorski filmovi uh, iz područja eksperimentalnog filma, strukturalnog filma, uh, to je vrijeme kada traje, dakle, 60. su vrijeme kada uh, postoji i uh, inače jako poznati uh, i cijenjen uh, festival naš koji je GF dakle, festival žanr filma u ovom uh, underground, recimo, uh, eksperimentalnom području. Ali uh, rekla bi da je to isto tako uh, i period kada općenito vlada jedan uh, bum uh, u uh, umjetničkoj i kulturnoj produkciji, um, ne smijemo zaboraviti da je to vrijeme i muzičkog bienala, uh, da je to vrijeme uh, aktivnog rada kinoklubova, osnivanja kinoklubova, da je to vrijeme između ostalog i korčulanske ljetne škole koja je okupljala dakle zaista renomirana uh, europska i svjetska imena o, mislim da o zlatnom dobu šibenskog filma ne možemo govoriti, ali možemo govoriti o zlatnom dobu šibenskih kina. Andrija će nam reći koje bi to bilo. Pa, zlatno doba šibenske kinematografije stavljamo, stavljamo prema nekakvim statistikama posjećenosti u sredine 60. godina. Međutim, prije toga bi volio čak spomenuti jednu jako, jako pozitivan podatak koji isto tako daje važnost šibanskoj kinematografiji, a u stvari čak i filmografiji, jer već, već krajem, dakle, 19. stoljeća, odmah nakon prvih filmskih projekcija, mi dobivamo i snimanje filmova 1898. godine, kad Aleksandr Promio, francuski snimatelj, dolazi, dolazi dakle, tu u Šibenik, i snima, snima, kadrove austrijske mornarice i to su zapravo jedni od najranijih, najranijih kadrova uopće snimljeni, snimljeni u, na ovome području. Jel? I ukupno je snimljeno sedam filmova koje je 2005. godine otkrio profesor Enes Miđić i, i analizirao ih u svome radu i zbog toga šibenska kinematografija, ali i filmografija imaju, imaju veliku važnost unutar, unutar naše domaće filmografije i Ko posjeti Šibenik, samo ću te sekundu zaustaviti, može se spustiti dolje ispod katedrale na rivi, stoji jedna žuta kamera. Kad pogledate kroz nju, zapravo se vidi taj prvi pronađeni filmski kadar Šibenika, ona pokazuje prema Šibenskom mostu, tako? Tako je, upravo, upravo na tom mjestu je i snimljen kadar Austrijske mornarice. Dakle, tad je snimljeno sedam filmova, Aleksandar Promio je snimio sedam filmova, a profesor Miđić je potvrdio da je definitivno četiri od tih sedam je u Šibeniku, preostala su u puli, s tim da je čak velika mogućnost da je zapravo i peti film snimljen, snimljen u Šibeniku, naime radi se o naslovu Utrka mornara i ona je vjerojatno prema, prema, prema svim kadrovima koji postoje, vjerojatno je snimljena na, na području današnje Drage, dakle ispod, ispod kolodvora, možemo reći. Da. U otprilike gdje je, gdje je ova kućica od jadrolinije znači malo napred kuću umjetnosti arsen tako je tako je, da. koja je sad naše art kino, do toga ćemo doći ovaj a ovo smo govorili o zapravo o filmovima a sama kinematografija možeš reći zapravo da dosta šibenčana zna a ovi možda mlađi ne znaju koja su sve kina postala u šibeniku kako su se ona otvarala zatvarala Šibenik je prvo kino dobio 1908. godine, dakle to je to je bilo dosta aktualno tada, zapravo samo godinu, godinu dana kasnije u odnosu na prvo hrvatsko kino uopće, dakle prvo je bilo Otvoreno u Rijeci, Salon Edison, pa kasnije Pulski, Pulski, Pulsko Kino Internacionale, iso te godine, u Zagrebu isto tako Radium, 1907. I, dakle, 1908. Šibenik dobiva, šibenik dobiva prvo kino, zvalo se Edison. Kina su se često zapravo tako zvala prema proizvođačima, proizvođačima kinematografa ili bioskopa, dakle to su česti nazivi bili bioskopa T ili kinematograf Edison. I kino Edison u Šibeniku je otvoreno u kazalištu Macoleni gdje je radilo u početnoj nekoj fazi da bi se kasnije prebacilo ispod crkve Svetog Ivana u ulicu Ivana Pribislavića, a kasnije isto tako nakon odlaska prvoga vlasnika Uga Foska, on još od 1921. šibenika, domaći šibenčani su preuzeli to vlasništvo koje je završilo 1925. i Kino je zapravo zatvoreno kod Crkve Svetog Frani, tamo mu je, tamo mu je zadnja, zadnja lokacija. Dobro, imali smo još u Šibeniku neki Kina kasnije? Naravno, naravno. Kasnije je došlo i Kino Tesla, otvoreno. Da, upravo te godine, to jest godinu nakon što je prvi vlasnik Kina Edison nošao, dakle to je, govorimo o 1922. godini, Uh, njega otvorio uh, Ivan Fulgozi, uh, domaći domaći naš čovjek, koji je zapravo kroz novinske članke što smo prolazili, dosta, dosta nako kritiziran, jer je on baš ono bio stječe se dojemlja bio čovjek iz naroda i onda za, svaku, za svaki detalj su ga Šibenčani kritizirali, ali i dalje je kino Tesla nekako starim Šibenčanima ostalo, ostalo u najljepšem sjećanju i nekako je prepuno, prepuno memorija. Isto tako osim kina, kina Tesla tu je bio je Kino Balkan koji je otvoren krajem, krajem 20. godina e, i on je djelovao u e, današnjem kazalištu, e, zatvoren je negdje oko kraja rata, znači 45. E, i onda se na njega, na tu njegovu priču se nadostavilo e, Kino Sloboda, e, koje je nakon rata dobilo, dobilo, svoj prostor u katoličkom domu u današnjem Varoši. Odlično, e, zanima me još i ovaj dio, naravno, s obzirom da smo i ode na državi. E, Kuća umjetnosti Arsen, kako je počelo, kako je došlo do toga da se i danas tamo filmovi prikazuju? Povijesni dio. Dakle, kuća umjetnosti Arsen, odnosno kino Odeon, odnosno kino 20. aprila, je otvoreno 59. godine. E, to je vrijeme zapravo kad već imamo jako, jako dobro posjećenost Kina, Kino se zapravo već, već etabliralo el, u nekakve svakodnevne navike Šibenčana, e, prije, prije svega zbog toga jer je Kino nakon drugog svjetskog rata postala velika razonoda, razonoda ljudima koji su bili tada u opavi. Uh, u velikim radovima, uh, uh, to, su bili, to su bila vremena industrializacije, ponovne nakon rata. Dakle, ljudi su jako, jako puno radili. I uh, nakon uh, svojih osam ili deset sati koliko su već sada radili, uh, jako, jako puno su uh, pozornost posvećivali tome gdje provesti svoje slobodno vrijeme. Dakle, to je, to je bio i utjecaj zapada. Gdje su, gdje su oni nastojali u, u, u nekim, nekim stvarima kopirati, kopirati zapad tako je dakle da, da, da svoje slobodno vrijeme se eh, ono provedu u nekoj animaciji svega skupa tako da je kino kino već tada imalo jako veliku ulogu i 20. aprila je eh, krajem 50-ih došlo kao eh, zamjena za već eh, malo, malo eh, loše opremljeno kino sloboda Isto tako i Kino Tesla, tako da je to došao kao nekakav refresh 50-ih, da bi se to na kraju e, nadostavilo na, na Kino Šibenik koje, koje je dakle otvoreno 64. godine. To nam je već aktualnija priča. A, nakon toga naravno u Šibeniku smo dobili uh, multiplex, Uh, može li se uh, zapravo uh, razlozi posjećivanja multipleksa povezati s ovim o čemu Andrija priča o prošlosti, koje su loše strane, koje su dobre multipleksi, da ili ne? Ako može biti tako jednostavno. <laughs> pa naravno nikad nije posve jednostavno i ja ću se samo uh, kratko vratiti zapravo na ono što smo već na početku istaknuli. Uh, to je da je kino, odnosno kinematografija zapravo uh, proizvod tog uh, tehničkog društva i industrije. Zašto je to važno? Zato što uh, je uh, kroz povijest razvoja kina uh, kroz 20. stoljeće zapravo nekako uh, kino stalno moralo odgovoriti na uh, te mijenjajuće i sve veće zahtjeve publike. Um, to naravno je došlo u početku sa upotrebom uh, zvuka na filmu, kasnije sa upotrebom boje na filmu i tako dalje i onda nekako uh, nakon tog zlatnog uh, doba uh, u posljeratnim uh, desetljećima dolazi do naglog opadanja uh, broja posjetitelja kinodvorana zašto? Zbog pojave televizije s kojim se naravno kino uh, moralo uh, boriti în um, to vreme crize uh, uh, publike kino publike uh, negdje 80-ih godina pojavljuju se prvo u ovom anglofonom svijetu a onda kasnije i diljem europe prvi multipleksi koji su bili upravo uh, novi odgovor na tu uh, krizu postojeću i pokušavali su se tim tehnički usavršenijim unapređenijim opet se vraćamo na ono pitanje novotarija koje da. smo imali već uh, i na samom začetku kinematografije kao industrije uh, dakle pokušava povratiti zapravo ljude natrag u kino što naravno i uspijevaju do neke mjere. Naravno, multiplex kina se razlikuje od ovih gradskih kina, između ostalog i zato što su u početku bili uglavnom vezivani uz periferiju i zapravo uz neko suburbano stanovništvo a kasnije naravno su ova gradska kina morala odnosno bila prisiljena na neki način uspostaviti tu svoju neku identitetsku razliku u odnosu na multiplekse pa su se prvenstveno orijentirali kroz ta de naredna desetljeća na recimo art film odnosno nezavisnu kinematografiju i tu negdje isprofilirali svoje svoju razliku u odnosu na multiplekse koji uglavnom i dalje ostaju isključivo vezani uz uh, blockbustere i uz nekakve uh, uvođenje nove, novih tehnologija uh, od uh, uh, surround sistema, zvučnih uh, pa, si do sada, i stolica i pa do sada sve i više naravno i 3D i ostalih uh, tehnologija. Uh, u pravilu je dosta stvari bitnije od samog filma postala. Tako je, da. Ja bih još samo sad ovu priču završila da nekako danas nije zapravo pitanje uh, samo art, art kino ili multiplex, jer općenito kina, uh, ne samo kod nas, nego i uh, svude zapravo po Evropi uh, i, i ulaze u taj trend zatvaranja, uh, nažalost, jer uh, naravno uh, i jedna i druga, dakle Jartkina i multipleksi se zapravo bore protiv ovih uh, novih uh, platformi, to su VOD i uh, streaming platforme koje negdje posjetite, odnosno gledatelje vežu isključivo uz uh, kućno iskustvo gledanja da. filma uh, i uh, sve više zapravo u nekoj uh, filmskoj uh, novoj produkciji uh, nalazimo taj trend da nakon što filmovi recimo imaju svjetske premijere na nekim prestižnim festivalima vrlo brzo idu na uh, screening uh, platforme, uh, recimo na Netflix, podsjetit ću možda na slučaj uh, filma Roma, Alfonsa Cuarona, koji je gotovo bio premda na kraju dobije Oscara, uh, gotovo bio izuzet iz uh, nominacije za Oscara, jer je Uh, jer u Americi nije imao dovoljan uh, period, uh, da, odnosno razmak između uh, kino, kino pro, uh, projekcija i uh, Netflix, uh, Netflix distribucije. Zapravo s tim dobijemo nekakvu hiperprodukciju, ali sve mora ići uh, odmah. Da, uh, da. Roma je naravno, pričamo o svjetskoj razini, eh, hrvatska kinematografija danas, eh, produkcija općenito, evo ja znam da na tržavi Barone cijelo ljeto prikazujemo filmove, eh, vidjeli smo se na par premijera, nešto se događa, ali ljudi, siguran sam da ne znaju detaljno koliko je tipa, nam evo reci kako je stanje danas. Pa definitivno se do, događaju veliki pomaci posljednjih desetak godina, ako ne i 15tak i to iz jednog ključnog razloga, a to je što se u kinematografiju i u kinoprikazivaštvo počelo sistemski ulagati i što, što se počelo zapravo razvijati kao jedna samostalna djelatnost. To se dogodilo prije svega sa godinom 2008. kada je osnovan Hrvatski audio

kao jedna krovna institucija za filmsku produkciju, ali ne samo produkciju, nego uh, i promociju hrvatskog filma. Uh, I od tog trenutka, s time da je naravno i Havc, a i sve ono što se nakon do, događalo, zapravo proizvod jednog dugogodišnjeg uh, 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 zalaganja zapravo za to. Uh, Havc je inače osnovan po uzoru na Europske filmske institute uh, i uh, dogodila se jedna zapravo sustavno ulaganje u hrvatski film i to zadnjih desetak godina vidimo uh, nekakve benefite toga prije svega zato što se hrvatski v, uh, film uh, lagano vratio na velike svjetske festivale uh, samo recimo unatrag nekoliko posljednjih godina Imali smo filmove na Veneciji, dakle na mostri, na Berlinaleu, u Kanu, mnogi od njih su donijeli i nagrade. Evo podsjetiću recimo na film Dubravke Turić Beladona koji je 2015 donio nagradu iz Venecije. Um, film Jure Pavlovića Piknik je dobio Europsku filmsku nagradu za najbolji kratki film iste godine 2015. što je kao nekakav ekvivalent Europskom Oskaru. Um, Dalibor Matanić je sa Zvizdanom bio u Kanu. Um, jedan šibenski film, to je Ne gledaj mi upijat, isto tako je bio u Veneciji. Dakle, opet donio jednu nagradu je. i naravno uh, možda zadnji zasad zadnji u tom nizu je svakako Murina kojeg smo imali prilike gledati i ljeto i ovdje. Tako je na, e, zapravo imamo priliku tamo sam to htio reći e, filmove hrvatske koji su bili po svjetskim festivalima, europskim festivalima koji su nagrađivani. Nakon toga ih možemo gledati ovdje na trzavi barone i onaj zanimljiviji dio je često imamo autore, glumce, redatelja nekoga s kim možemo imati razgovori sa znamo više stvari zapravo u film evo recimo tako ja se je. sjećam od barona ovo ljeto smo imali film tereza 37, sedam jedan od boljih da. razgora nakon filma dobili smo jedan bolji jo, još intimniji zapravo uvid u uvidu ono što je, je bila tematika filma tako je i to je taj kontakt zapravo autora i autorica svih onih koji sudjeluju su u proizvodnji filma i publike je neizmjerno ključan i nešto na čem se zadnjih desetljeća stvarno inzistira u uh, unutar uh, europskog uh, kruga. Um, isto tako, ovo pitanje je zapravo uh, prikazivanja hrvatskog filma i promocije kino, uh, hrvatskog filma i po Hrvatskoj. Uh, vidimo zapravo da lagano te brojke uh, posjećenosti hrvatskih filmova ipak uh, rastu, uh, one nisu sjajne, ali nisu sjajne uopćenito, bi, mogli, bih, mogli bismo reći, ali um, svakako je isto to jedan uh, opet rezultat jednog sistematičnog ulaganja. A to je recimo za pitanje art Kina svakako bio trenutak kada je 2014. osnovana kino mreža, odnosno zapravo mreža koja udinjuje Hrvatska nezavisna Kina. I danas broj čini mi se 40-50 članova i zapravo kao jedna, kao jedna strukovna udruga, odnosno udruženje, djeluje na sistematičnoj promociji filma, ali i na razvijanju zapravo kinematografskih praksi koje sada ne uključuju samo kino prikazivaštvo, nego i čitav niz drugih događaja, posebno ovih sa edukativnim elementom, dakle, gostovanja, radionice, dakle, jedno sistematično zapravo, odsnjegovanje filmskog iskustva kao jednog onako sistematičnog iskustva i iskustva koje ujedinjuje jako puno elemenata. Evo jedno pitanje koje mi je palo na pamet pre otprilike 13 sekundi, a to je koliko doprinose svi ovi velike filmovi svjetske produkcije koje se snimaju ovdje, znamo da smo u Šibeniku imali od Game of Thronesa, znamo da je jedna velika svjetska produkcija, trenutno se snima film ovdje u blizini Šibenika u jednom naselju, to traje već dva tjedna, doprinosili li to na neki način i razvoju zapravo i hrvatske kinematografije ili to nema veze jedno s drugim? apsolutno pridonosi dakle već samim time što zapravo u, kada se neka koprodukcija snima u hrvatskoj jako puno um, uh, hrvatskih djelatnika i djelatnica uh, su uključeni u sam taj proces i uh, mislim između ostalog postoje i poticaji koje onda zemlja ovaj, u kojoj se koprodukcija snima dobiva dakle to je zapravo jedan i uh, ekonomski benefit ali s druge strane svakako i jedan kulturni benefit odnosno uh, činjenica da, je, da se Hrvatska može uključiti onda na taj način u tu jednu produkcijsku mrežu odnosno kinematografsku mrežu u Europi. E, to je zapravo zanimljivo jer onda evo jedna glupost koju ću možda reći, šibe ne da mogu sebe vidjeti na filmu. Ja imam primjer svog brata koji je Game of Thrones u enome, mi gledamo, pitamo ga di si ja sam onako koji leži na podu mrtav, dole di se tuku. Tako da zapravo je zanimljivo je to. Uh, hvala vam na ovom razgovoru, ja sam siguran da se ome može vjerojatno cijeli dan razgovarati, nažalost vrijeme je ograničeno, uh, idemo dalje i evo ne znam imate još nešto za reći ili smo sve rekli. Pa, Zaključak ja može mislim... ovog razgovora. Da, zaključak. Pa evo dosta smo pričali zapravo o art kinima i o zapravo povijesti kinoprikazivaštva u Šibeniku koju, kako smo čuli zapravo je jako, jako duga i zapravo se veže u sam početak uh, ki, kina i filma uopće. Um, uh, možemo reći da zapravo z, uh, os, osnivanje uh, kuće umjetnosti art, Arsen koja će imati i ima zapravo kinoprikazivačku djelatnost uh, kontinuiranu, na neki način uh, uh, je nastavak zapravo te duge tradicije uh, prikazivanja filma u Šibeniku. Andrija? Pa mo, možda smo ovoga nismo praktički stigli sve, sve proći vezano uz povijest povijest naše kina tu u šibeniku ipak je to ipak je to ovoga preko sto preko 100 godina, 100 godina vremena tako da nadam se da ćemo još nekom prilikom imati, imati ovoga mogućnosti da, da sve skupa prikažemo da iznesemo možda još neke zanimljive detalje anegdote koje su vezane uz naša kina ali zapravo to je dobra stvar da, da već imamo dosta, dosta, dosta materijala i, i da samo nastavimo, nastavimo ovoga u nekome smjeru da, da, da dođemo do još više toga. Tako da stvarno imamo, imamo o čemu priča dalje. Evo ja nema pri ruci laptop ili nešto, ali znate kako se kaže, od čitatelji pitaju nešto u komentarima. Uh, di i kad će se moći pročitati vaše istraživanje ovo koje ste radili, hoće biti nekako objavljeno? Uh, bit će. E, trenutno još nismo sa njim e, zadovoljni u potpunosti, jer, naime uvijek uvijek se nađe nešto novo uvijek su, e, ima nekakva nova niša u koju možeš ući i, i, i kopati dalje e, tako da nadam se da će biti brzo. Evo, e, to, to je ono što mogu za sad, za sad reći. A, nemamo što reći nego pratite na stranici Tvrđave kulture Šibenik ili na stranici Svetog Mihovila, Kuće objednosti Arsene ili Tvrđave Barone će sigurno biti objavljeno. Ako budu Pomožete pa možete tamo pogledati. Hvala vam još jednom.